Dobro jutro! Danas radimo slatki vijenac od dizanog tijesta. Za to nam je potrebno jaja, limun, suhi kvasac, glatko brašno, cimet u prahu, vanilin šećer, jogurt, marmelada od marilica, smeđi i bijeli šećer, suhi kvasac i maslac. Prije svega u zdjelu smo naribali opranu koricu limuna, zatim smo nju razbili 4 žumanjka i jedno cijelo jaje. Sada u zdjelu dodamo jogurt. Omekšali maslac, šećer, dodamo vrlo malo soli i pjenjačom izmiješamo sastojke. Sada u zdjelu dodamo žlicu dvije prosijenog brašna. Pjenjačom izradimo sastojke da se počnu povezivati. I kada smo dobili jednoličnu smjesu bez grudica, u nju postepeno dodajemo preostalo brašno i suhi kvasac i ručnim mikserom sa nastavkom za tijesta izradimo jednolično tijesto. I nakon 10 minuta tijesto izvadimo na radnu površinu. Oblikujemo ga u kuglu. U čistu zdjelu kapnemo malo ulja. Na njega stavimo tijesto. Malo promiješamo, tako da se tijesto odozdo malo namasti. Pokrijemo ga tanjurom i ostavimo da se diže po prilici 2-2,5 sata. Dignutom tijestu sada prstima istisnemo zrak. Izvadimo ga na nepobrašnjenu radnu površinu i premijesimo. Tijesto smo zatim razvaljali na veličinu 50 x 30 cm i debljinu nekoliko milimetara. Sada 5 cm od gornjeg duljeg ruba tijesta premažemo cijelu površinu maslacem. Umućenim jajetom premažemo ovih 5 cm suhog dijela tijesta. A u čistu zdjelicu stavimo smeđi šećer, cimet u prahu, vanilin šećer, izmiješamo sastojke i njima posipamo maslacem premazani dio. Prstima malo rasporedimo nadjev i tijesto s nadjevom oprezno prstima savijemo. Kada smo došli do dijela premazanog jajima, malo ga stisnemo uz svitak da se kod pečenja bolje zalijepi. Sada od tijesta napravimo oblik vijenca. Krajeve premažemo umućenim jajima. I krajeve, koliko je to god moguće bolje, spojimo. Vijenac smo premjestili u maslace namašćen i papirom za pečenje obložen kalup. Potom smo ga prekrili prozirnom kuhinskom folijom, pazeći da ispod nje ostane dovoljno mjesta jer će se vijenac još dizati. Sada sve zajedno stavimo u hladnjak da odstoji i da se polagano diže 10 do 15 sati. Vijenac smo izvadili iz hladnjaka, sada ga škarama u krug zarežemo po vrhu.
i stajemo ga u pećnicu zagrijanu na 50 stupnjeva da se još 30 minuta diže. Potom temperaturu povećamo na 175 stupnjeva i pećemo dalje. I nakon još 30 minuta kolač smo izvadili iz pećnice i još topao premazili mješavinom marmelade i malo vode. Uz njega preporučam bijelo vino Traminac. I to je to. Dobar tek!